Ja sam Nenad Ružić, vlasnik sam obrta Ilinić, obrta za popravak glazbala i trgovinu. Bavimo se klavirima, pijaninima, čembalima. Obrt postoji od 1929. Osnovao ga je Marko Ilinić, naslijedio ga je Stjepan Ilinić, a njega sam naslijedio ja. Tehnologija klavira je ostala, neću reći ista, ali gotovo ista kroz desetljeća. Za neke škole radimo i po 40-50 godina. Što se tiče instrumenata, popravlja se puno toga i puno starih instrumenata koji mogu biti 100 godina stari. U stvari jedino možete naučiti taj posao radeći u radioni i konstantno svaki dan radeći taj posao. Morate imati sluh, ne, u prvom redu. Odličajni morate znati što trebate dobiti, ne, na kraju posla. A morate imati strpljenja, preciznosti, posao kao i svaki drugi. Samo što je relativno rijedak, ne, nema nas puno.